Nogometni klub Usora organizira malo nogometni turnir u subotu 10. veljače 2018. godine sa početkom od 10 sati u Sport hale Lize Prokop plac 1 3430 Tulln. Forma igre 5+1, a učešće je 100 eura po ekipi. Ne zaboravite malo nogometni turnir u subotu 10. veljače 2018. godine sa početkom od 10 sati.